U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine moj i Bože moj, čvrsto vjerujem da si ovdje prisutan, da me vidiš, da me čuješ. Smjerno ti se klanjam. Molim te za oproštenje mojih grijeha i za milost, da ovo vrijeme molitve održim tako da mi donese plod. Mariju, moje prečiste majko, sveti Josipe, moj oči i gospodaru, moj anđeli čuvaru, zagovarajte me. Onda ako smo familije, jer imamo oce, takože imamo braće, takože imamo sestre, to znači trebamo živjeti bratstvo, njegovati ljubav prema bližnjima. Trebamo pokušati umnožiti znakove pažnje prema drugima. Trebamo se brinuti za druge, na primjer, moliti za druge, zainteresirati se za sve što pripada drugima. Ako netko je bolestan, onda pa trebamo pratiti, trebamo pitati, trebamo posjetiti. Lijepo je kada možemo provesti neko vrijeme za jedno, i to je dobro, može biti kada je konvivencija, može biti kada imamo krug ili neki susret. Nama je drago kada se nađemo. Ako netko slavi rođendan, onda pokušavamo ne zaboraviti čestitati, pa ja bih rekao bez skrupule, jer za čestitke nikada nije kazno. Onda ako zakaznimo, možemo čestitati kasnije, ali kako nismo praznovjerni, možemo čestitati prije. To također ne škodi. Ali lijepo je čestitati, lijepo je ponekad poslati neku porukicu, pokazati blizinu, interes. U istinu, dio smo jednog zajedništva svetih. Možemo reći, to je jedna istina naše vjere. U crkvi živimo općinstvu svetih, pa i u dijelu također. Onda trebamo imati tu brigu ili tu želju da pošaljemo jednu duhovnu transfuziju kvalitetne krvi drugima. I zbog toga uvijek razmišljati, ako se trudim ili kada se trudim dobro obavljati svoje dužnosti, pomažim drugima. Ako se ne trudim ili ako propuštam ili ako nisam tako revan, onda uskratim pomoć drugima. Jedna dobra pomoć drugima u dijelu je kada dajemo dobar primjer. Opet, ne trebamo stalno misliti da drugi nas gledaju, ali u principu trebamo, želimo dati dobar primjer. Ja mislim da to je također jedna... To je prvi apostolat, dobar primjer, onda je ok, dobre riječi, ali prije svega u istinu dobar primjer. Molim gospodine da nam pomogne, da svaki dan više se trudimo, pa živjeti ovu ljubav prema bližnjima. U istinu, to je temelj naše vjere, ljubav prema Bogu, ljubav prema bližnjima. Nije moguće, pa ja bih rekao, nije dovoljno samo ljubav prema Bogu. To ne bi bilo korektno. Ali bilo bi dobro također razmišljati
ljubav prema bližnjima također nije moguće bez ljubavi prema Bogu. I zbog toga što više mi se trudimo moliti, što više se trudimo obavljati svoj molitveni plan kako treba, lakše je njegovati ljubav prema bližnjima. Molimo Gospodine za pomoć. Zaklinjem vas, braću, milosrđem Božim, ljubav nehinjena, zazirite od zla, prijanjajte uz dobro. Srdačno se ljubiti ili srdačno se ljubite pravim bratoljubljem. Pretječite jedni druge poštovanjem. U revnosti budite hitri, u duhu gorljivi, Gospodinu služite. U nadi budite radosni, u nevolji strpljivi, u molitvi postojani. Pritječite u pomoć svetima u nuždi. Gajite gostoljubivost. Pa naš otac je također napisao da ako neki supernumerari ima trenutačne materijalne poteškoće ili bilo što, je logično da drugi pokušavaju uskočiti u pomoć. I to je također jedna dobra stvar. Blagožljivljajte svoje progonitelje. Blagožljivljajte, a ne proklinjite. I zbog toga izbjegavamo ogovaranje. Ili ne kritiziramo druge institucije. Općenito, ali konkretno, ne kritiziramo druge institucije u crkvi. To mislim da nema uopće smisla. Ako smo crkva, svi smo crkva, onda gubiti vrijeme kritizirajući druge institucije od crkve je uistinu nešto bez veze. Ali dobro, blagožljivljajte, ne proklinjite, radujte se s radosnima, plačite sa zaplakanima. To je također jedna, pa jedna važna stvar. Trebamo suosjećati s drugima i u istini interesirati se. Ako netko govori, imam obranu doktorata, pa dobro, mi ćemo onda moliti za to. Mi ćemo pitati kako ide. A ako ima obranu, ja bih rekao, nemojmo zaboraviti, onda pitati kako je išla obrana. Ili čestitati, ili, jer u principu obrana, u principu ide uvijek dobro, mislim ja. Skoro uvijek, onda, ali onda trebamo čestitati, ili ako neko sobi ima stručni ispit, ili ima ispit vožnje, na primjer. Dobro, pitati, interesirati se, ohrabriti, ako je pao, ne? Na ispitu vožnje, pa položit će drugi put, i onda za sve mi možemo biti bliski. Ako neki supernumerar ima poteškoće sa dijetetom ili dijete bolesno ili... Pa dobro, ne trebamo možda se komplicirati, ali prije svega trebamo moliti. I onda je dobro da ne zaboravimo, pa se interesirati kako ide, što se događa. Obično iskustvo kaže da kada dijete je bolesno, osoba se javlja. I traži pomoć, i traži molitve, i traži sve. Kada dijete ozdravi, onda komunikacija se prekine, jer Bogu hvala, onda ne trebamo se javiti. Dobro, ali mi mislim da ne smijemo zaboraviti, ne trebamo nastaviti moliti, i Bogu hvala, dijete je bolje, tako da ne trebamo tražiti puno informacija, ali barem je dobro nešto reći, ili pitati, ili... Ne zaboraviti, jer u istinu naša ljubav ne smije biti kao zore jutarnje, nego treba biti postojana molitva, molitva koja je postojana ljubav, ljubav koja traje. I to znači da trebamo se sjetiti, da trebamo biti prisutni.
ponekad mi pošaljemo jednu poruku, sretan rođendan. To je poruka koju sam očekivao. Pa dobro, to znači osoba je čekala tu poruku, možda poruka nije stigla odmah, ali stigla je. Pola sata kasnije, ponekad pola sata znači više, ali očekivao sam tu poruku, pa Bogu hvala da poruka je otišla i stigla. Onda nemojmo zaboraviti ove male detalje. Poslati jednu poruku u principu ne košta puno. Ali kada imamo svoje obaveze ili svoje dužnosti i tako, onda ipak to je jedan mali znak pažnje, ali nemojmo to preskočiti ili propustiti, jer toliko to znači. I onda ponekad malim znakovim pažnje mi možemo učiniti dobro drugima. I to je jako važno. Radujte se s radoznima. Neka vas ne zanosi što je visoko, nego privlači što je ponizno. U bratstvu, u ljubavi prema bližnjima, potrebno je njegovati poniznost. Poniznost pa zna zažmiriti kada nešto nije kako treba, ili zna preskočiti sitnice, ili ne svađati se zbog sitnice. Ne trebamo mi imati uvijek posljednju riječ ili zadnju riječ. Pa. Ali ponavljam, za ovo je potrebno vježbati, je potrebno također pustiti da vrijeme učine svoje. To je jedna ideja zanimljiva. U bratstvu je potrebno znati opraštati, ali nemaju svi istu sposobnost za opraštati. Pa ima neki koji, pa, ja opraštam sve i odmah i isti dan. Pa ima drugi koji, ni isti dan, ni 10 dana, ni 10 godina kasnije. Onda ovisi, ne? Svaka osoba ima svoju strukturu i zato trebamo također vježbati, trebamo moliti Boga za pomoć. Jer trebamo svi opraštati. Nemoguće je suživot ili ako nemamo tu sposobnost, ali trebamo moliti Boga za pomoć. Možda jedan čovjek koji treba svaki dan moliti, oprosti mi gospodine jer sam Dalmatinac, pa treba puno više se truditi za kontrolirati svoj temperament i svoj karakter. Pa jedan, ne znam, fleumatik, ne treba uopće se truditi, ne? Onda mi zavidimo te fleumatike koje se ne trebaju truditi, ali svi mi koji imamo možda temperament, onda trebamo kontrolirati taj temperament, trebamo se boriti. Ja mislim da to je nešto jako važno, ne smijemo se pomiriti sa greškama ili sa svojim manama. Ne umišljajte si da ste mudri. To je dobro, nemojmo biti umišljani, nemojmo biti bahati, nemojmo hvaliti sebe. Iako, pa ja mislim da je normalno da pričamo svoje priče ili svoje iskustvo ili što smo doživljavali, ali možda ne trebamo previše potpisati. Može se pričati i osobno iskustvo na puno načina. To mislim, ne. Kada pričamo neko osobno iskustvo, to, kako kaže Don Damir, probudi auditorijum. To znači onda ljudi se interesiraju i prate. Ali, ponavljam, ima puno načina za pričati osobno iskustvo, da ne naglašavam previše sebe ili da ne zaboravimo da sve dobro koje mi imamo je od gospodine i onda trebamo se znati zahvaliti. Ali budimo ponizni. Nikome zlo za zlo ne vraćajte. Zauzimajte se za dobro pred svim ljudima. Ako je moguće, koliko je do vas, u miru budite sa svim ljudima. Tako govori Sveti Pavo Rimljanima. I to vrijedi za nas. Koliko je moguće do vas, koliko je do vas, živite u miru sa svim ljudima. Dobro, ne možemo odgovarati za druge, ali mi pokušavamo biti u miru sa svima. Ne treba da sebi ugađamo
svaki od nas neka ugađa bližnjemu na dobro, na izgrađivanje, da ni Krist nije sebi ugađao. A Bog postojanost i utjehe dao vam da međusobno budete složni po Kristu Isusu, te jednodušno iz jednog grla slavite Boga i Otca, Gospodina našeg Isusa Krista. Kada imamo takve zborove kako imamo, jer je jednostavnije da jednodušno iz jednog grla slavimo Boga. Ali dobro. Ovo nije samo pitanje zbora, to je pitanje u istinu također Božje milosti i našeg truda da u istinu budemo jednodušni. To je kao, ja bih rekao, jedna glavna poruka koju je Sveti Rozemarija htio ostaviti nama. Consumati in unum. U svetohraništu, u centralnom vijeću u Rimu, napiše ovo. Consumati in unum. To znači, svi su bili zajedno. Prvi učenici su bili u istinu ujedinjeni. Pa budimo i mi ustrajni u molitvi. Svi su bili jednodušno ustrajni u molitvi. Došao je pa neki Don Javier Cotelo. Don Javier Cotelo je napisao nedavno jednu knjigu za koju je izabrao naslov Vozač jednog sveca. Jer on je vozio Svetog Rozemariju mnogo puta i onda Blaženog Alvara. To znači da nije bio u lošem društvu dosta godine. Onda Don Javier Cotelo je stigao u Rim, pa ide posjetiti našeg oca i naš otac govori, hoćeš da ti pokažem tajnu opusa, dej, zanima me, i onda vodio ga u tu kapelu i tamo piše na vratima jednodušno postojanje u molitvi. To znači svi, prvo, to je prva zajednica, prva crkva, to je početak knjige Dijela apostolskih, jednodušno postojani u molitvi. I mi također zbog toga molimo jedni za druge, pokušavamo moliti svaki dan ovu molitvu, spomeni se o predobrostive Djevice Marije. Dobro, jedna molitva koja pomaže. Prije dosta godina, kada je bio rat na, dobro, Falklands ili Malvinas, svejedno, ili Englezi ili Argentinci, ne? Ali jedan pilot iz Argentine koji je bio supernumerari je letio i bio je pogođen i pao je u more 8 sati od obale. I dobro, onda svi su mislili da je umro. Javili su direktoru centra i taj direktor centra trebao je učiniti tu tešku uslugu da javi ženi tog supermorarja kako on je pao u more i da nema vijesti. Ne? Ali u međuvremenu, u moru gdje su bili morski psi i tako, taj supermorar je misao, u ovom trenutku ja sam član opusa koji je u najvećoj opasnosti. Sve molitve spomeni se su za mene. Ne? I u istinu plivao i 8 sati poslije je bio na otoku. I spasio se i onda su javili ipak se, ono, direktor centra je trebao ipak javiti ženi da ne, nije umro, živi, Bogu hvala, ne? Spasio se. Imamo taj običaj da živimo jedan dan straže, opus da je obitelj, ali također vojska. Kada je vojska, onda uvijek ima neku disciplinu, neki red. Danas smo ovdje vidjeli kako je bio sprovod jednog branitelja, onda došla je vojska, došao je vojni kapelan,
pucali su, zvonili su ili trubili su ili su zvonili trubu i onda tak, uvijek je ovako kada su sprovodi branitelja. Ali u istinu ima red, ima jedan koji nema kada su ostali sprovodi. Ne? Ima također tišinu. To je zanimljivo jer kada je vojska prisutna, to je tišina, to je onda svi čekaju trenutak kada će oni pucati. Pa dobro, i mi imamo tu disciplinu, imamo tu taj red, onda taj dan straže, kada pokušavamo malo bolje vršiti svoje norme, malo više moliti, učiniti neko dobro djelo, pa neko dodatno mrtvljenje, nemojmo zaboraviti. Jer možda nije to, nisu to velike stvari, ali nemojmo zaboraviti, jer ipak kada molimo jedni za druge, to pomaže sigurno. Drugi će dobiti neku pomoć, Don Alvaro de Portillo u jednom trenutku je bio u nekoj opasnosti i kasnije, kada je sreo svetog Jose Mariju, je rekao, oče, pa tog dana, u to vrijeme, molili ste za mene. Istina. To znači, molitva je bila korisna i plodonosna. Onda, trebamo mi moliti jedni za druge. Koja je najveća pomoć koju možemo pružiti drugima? Molitva. Molitva vrijedi više nego bratsko opomene, savjeti, razgovori, bilo što. Dijelo milosrđa. Pa prvo dijelo milosrđa je molitva. Za žive i pokojne. Onda trebamo moliti jedni za druge i naravno u našem životu trebamo moliti za obitelj, trebamo moliti za suprugu, za djecu, za roditelje, za braću, sestri, trebamo moliti za braću i sestri u dijelu. Sve je potrebno i ta molitva nije gubljenje vremena, nije uzaludna, nego u istinu pomaže. Zbog toga molimo Gospodina da nam pomogne. Zaklinjem vas, ja, sužanj u Gospodinu sa svom poniznošću i blagošću, sa strpljivošću, živite dostojno pozive kojim ste pozvani. Poniznost, blagost, strpljivost. To je apsolutno potrebno u obiteljskom životu, također u dijelu. Podnosite jedni druge u ljubavi. Trudite se sačuvati jedinstvo duha s vezom mira. Podnosite jedni druge u ljubavi. Pa dobro, trebamo znati podnositi druge i to znači ne suditi, ne misliti negativno, ne kritizirati negativno. Trebamo priznati da mi ne poznajemo dubinu ni jedne osobe. Samo Bog poznaje. Ni anđel čuvar ne poznaje dubinu naše duše. Samo Bog. Kamo li mi? Onda to znači mi ne znamo. Papa Franjo govori to. Mi ne znamo ništa. I zbog toga zašto? Ili kako to da ćemo onda loše misliti? Ili i zbog toga kako je važno da ne dopuštamo da počinjemo stvoriti jednu cijelu priču jer smo slušali jednu riječ ili smo slušali jedan komentar ili smo, to je jako bitno u dijelu i jako bitno također u obitelji. Ponekad ljudi se svađaju jer su čitali poruke. Ja mislim da poruke u istinu su nešto kratko, ponekad ljudi uopće ne napišu korektno, napišu na brzinu, onda pa to uopće nije tekst za temeljito razgovarati ili analizirati, onda štete je da mi zbog sitnice ponekad gubimo jedinstvo ili se ljutimo ili također je jako važno i možemo moliti Gospodine za pomoć ne skupljati loše iskustva. Prije 5 godina ti si učinio ovo, prije 5 godina ti si rekao ovo. Pa možda, ali 5 godina
Pa ni, ne mogu se sjetiti. To je, ili ako mogu se sjetiti, pa dobro, bolje u istinu opraštati, ići naprijed i ne nositi taj teret uvreda, netko me uvrijedio. Kaže se da sveti Vinko, kada je bio na samrti, dolazi svećenik za ispovjedati i upita. Opraštaš svim svojim neprijateljima? Ne. Nemam neprijatelja. Opraštaš onima koji su te uvrijedili? Ne. Nitko nije nikada me uvrijedio. To je zanimljivo. To znači, on se nije dao uvrijediti. To znači, krije post je u njemu, ne u drugima. U njemu, jer on bio je toliko svet da uopće nije se brinuo je li drugi ovako ili onako. Ne, onda sveti Jose Marije također je dao taj primjer. Bio je jako sretan kada je čuo da u nekom mjestu gdje su u istinu puno napali dijelu, nitko nije loše mislio ili nije loše se ponašao protiv tih ljudi koji su napali dijelu. Tako naš otac je bio sretan. To je moj duh. Onda pohvalim vas zbog toga. Hodite u ljubavi, kao što je i Krist ljubio vas i sebe predao za nas kao prinos i žrtvu Bogu na ugodan miris. Tako trebamo mi u ljubavi. I dobro. Ta ljubav, onda ljubav prema svima, tako žel u dijelu, bih ja rekao. I onda u obitelji, jer ovo je sve spojeno i ja sam uvjeren da toliko puta naš život u dijelu tako žel pomaže da kod kuće nama bude lakše, možemo mi ovako reći. Jer ovdje pričamo, ovdje slušamo savjete, ponekad možemo i razmijeniti iskustva, ipak je dobro imati nekoga s kim razgovarati. Ja se sjećam kad sam završio faks i onda sam bio zaređen za svećenike i onda, dobro, i onda se vratim i u jednom trenutku dvojice prijatelja s faksa su me pozvali da idem pa kod njih. Pa i onda jedan dođe po mene i idemo kod drugoga. I tamo su bile žene i tako, ali oni su pričali cijelo vrijeme, konkretno jedan od njih. Cijelo vrijeme, na način da nitko nije mogao pričati ništa. To je bilo zanimljivo. Ja sam uvijek mislio, pa jadan čovjek koji nema nikoga koji ga sluša i čim uhvati prvu priliku, onda on priče, jer treba. Pa ja bih rekao, Bogu hvala da mi imamo mogućnost da pričamo, da govorimo, da otvorimo svoju dušu redovitu, onda to olakšava da u drugim situacijama onda možemo slušati. Bilo bi teško. Kada nemam nikoga s kim razgovarati, naravno, čim uhvatim priliku, onda vum, ja se odmah ubacim. Imam puno za pričati. Bogu hvala na poziv za dio koji nam pruže puno prilike da možemo postići ovo ravnoteže, da možemo biti mirni i taj mir je uistinu najveći Božji dar. Milost i mir. I ako smo u miru, onda mi ćemo biti sijači mire i radosti. I to u dijelu i u obiteljima gdje živimo. Onda mislim da drugi ljudi koji su oko nas će se zahvaliti. Onda te žene će pričati, ali imali još nešto ovdje gdje naši muževi mogu ići. E pa to je lijepo i dokaz da i ljudi kod kuće pa vide da je dobro za tatu ili za muže da dolaze na sredstva za obrazovanje. Završimo. Molimo po zagovoru Blaženice Marije i svetoga Josipa, svete obitelji, za pomoć
i za milost da živimo bratstvo i ljubav prema bližnjima. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečista majko, sveti Josipe, moj oče i gospodar, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.